Neki šumar rano ujutro pošao je na posao i putem je sreo jednog finog gospodina za kojeg nije znao da je to đavao. Lijepo ga je pozdravio, a taj gospodin mu je rekao: "Budući da si me tako lijepo pozdravio, učinit ću te bogatim. Tvoje će biti sve što uspiješ optrčati do zalaska sunca, ali upamti da prije zalaska sunca trebaš biti na početnoj točci." Šumar se dao na posao. Počeo je optrčavati najprije pašnjake, zatim je optrčavao vinograde i voćnjake. Konačno optrčavao je i njive, imati što više njiva. I kada je već dan bio na izmaku, ugledao je šume i kao šumar imati što više šuma i već umoran počeo je optrčavati šume. Konačno shvatio je da se treba vratiti na početnu točku. Požurio je doma, snage su mu bile već na izmaku. I kada je sunce zalazilo, njega je srce izdalo. Dok je padao na zemlju, čuje smijeh onog gospodina koji mu je tako vješto postavio zamku, koju do dana današnjeg postavlja sinovima čovječima.